Moje ime je Nela Marinković, ja sam master psihologije, osnivač i edukator Stressless agencije koja pruža usluge iz ličnog i profesionalnog rasta i razvoja zaposlenima u IT kompaniji. Danas ćemo govoriti o donošenju odluka. Mi, kao što je poznato, svakodnevno donosimo različite vrste odluka. Nekada odluke donosimo nesvjesno, međutim, nekada kada su odluke koje trebamo da donesemo, one koje bi mogle da nas ugroze, odnosno da donesu različite vrste posljedica, tada vrlo često ljudi imaju problem da donesu ispravnu odluku. Prilikom donošenja odluka imamo različite faktore koji na to utiču. Ugrubo možemo ih podijeliti na pomažući i odmažući faktore. Pomažući faktori prilikom donošenja odluka jesu oni koji nam pomažu da donesemo ispravnu odluku. Pomažući faktori mogu da budu oni, recimo, strategije na koji način želimo da donesemo neku odluku. Ukoliko je odluka koju trebamo donijeti veoma važna za nas i može da ima potencijalno posljedice koje su loše za nas, bilo bi poželjno da odluku koju trebamo da donesemo zapišemo. Kada zapišemo odluku koju treba da donesemo, treba da napišemo sve argumente zašto je dobro da donesemo takvu vrstu odluke. Pored toga, treba da napišemo sa druge strane papira koji su to sve potencijalni argumenti zašto ne bismo trebali da donesemo tu odluku. Nakon što ste napisali i plus i minus strane donošenja te iste odluke, tada je vrijeme da odvažete da li tu odluku treba ili ne treba da donesete. Također, jedna dobra strategija kako da donesemo odluku na najbolji mogući način, ukoliko se mnogo dvoumimo i nismo sigurni da li da to uradimo ili ne uradimo, ili nismo sigurni da li ćemo istrajati na putu onoga što odlučimo, poželjno je da sa nekim podijelimo svoju odluku. Jednostavno, na taj način se obavezujemo da ćemo istrajati u donošenju svoje odluke. Nakon što smo podijelili sa nekim kakvu ćemo odluku donijeti, a prije toga vidjeli koje su pozitivne, koje negativne strane te naše odluke, važno je također da znamo koje su posljedice takve vrste odluke. Svaka odluka koju donosimo ima različite posljedice. Pored toga, treba da razmotrimo da li smo spremni da podnesemo takvu vrstu posljedice. Neke odluke nemaju kobne posljedice, druge odluke vrlo često mogu da imaju kobne posljedice. Zato predlažemo da koristite ovu strategiju zapisivanja argumenata za i protiv kako bi vam olakšalo da donesete odluku. Faktori koji nam odmažu prilikom donošenja odluke su svakako previše stresa, uključeni drugi ljudi, kada od naše odluke zavise i drugi, ne samo mi, kada posljedice mogu da budu veoma teške i štetne za nas i mnoge druge. Važno je da odluke ne donosimo previše naglo i odmah. Nekada je bolje da sačekamo, da se smirimo ili čak, što bi naš narod rekao, da prenoći kako bismo mogli da donesemo što konstruktivniju odluku.